znači nalazimo se u Muzeju za umjetnost i obrt, oko nas je jako puno satova, svi pokazuju identično vrijeme, vrijeme je za alter ego. E, kad smo već kod muzeja, mislim da će alter ego jednog dana završiti u muzeju, kao ono, super slavna studentska emisija, no. Joj, pa odlična ideja, dakle već vidim posebno krilo muzeja, moj kip, savu zlatu, dva dijamanta umjesto oka, i ti negdje sa strane u bronci. Ja negdje sa strane u bronci, znala sam da će ovo biti zanimljivo, znala sam, bolje da ne saznam ostatak, vrijeme je da krenemo s današnjom emisijom. Ja u bronci, tamo dolje sa strane. Aj, bronca je dobra. Dobro, Ema, šta će ti naučile u muzeju, smo ne trebaju ti ovdje? Joj, oprosti, da li se bilo toliko sunčano da na svaku zraku svjetla reagiram? Dobro, onda možda bolje da ne pogledaš idući prilog nego da zažmiriš. Zašto? Zato što imamo prilog o bračnom paru Šojat koji se još od 2003. godine bave svjetlosnom umjetnošću, svjetlosnim instalacijama i svim vrstama svjetla. Pazi, oni su te čak izumili i nekoliko svjetlosno-umjetničkih uređaja tipa svjetlozor, svjetlokist, svjetlovir, dakle, samo svjetlo. Cool, e, a možda oni jednog dana završaju kao postava muzeja za umjetnost i obrt, baš kao i mi. Mislim, ne oni, nego njihovi. Možda. Dobar dan, dobrodošli, izvolite. Evo, dobrodošli u naš atelje. Možete li nam reći što za vas zapravo znači svjetlo? Pa svjetlo je izvor života prije svega. Znači, tak smo i krenuli u to istraživanje. Rođenje sina obojalo je njihov život, a baš u to vrijeme oni su shvatili da žele bojati tuđe živote svojom svjetlošću. U svom domu su počeli projicirati umjetničke dijapozitive koje je Zorislav Šojat donosio Gordani i Celestinu iz Europe. Njih čak 350. I onda smo opet išli sa djetetom na more u Dubrovnik kod prijatelja koji su imali prekrasan vrt. I onda smo te dijapozitive počeli projicirati ne na platno, niti na zid, nego u prostor, po vrtu. Da, i to nas je natahnulo. U nedostatku dijaprojektora, uređaja koji projicira slike na površinu, izmislili su vlastiti. Nakon sudjelovanja na festivalu Umjetnost na ulici u Puli, nastao je svjetlozor. Upravo kao rezultat Zorislavovog eksperimentiranja s objektivima te Gordaninog likovnog izričaja. Ove projekcije koje vidite na zidu su napravljene svjetlozorom. Svjetlozor je naš izum, odnosno kućni mali projektor, koji troši samo 20 vata, ali zbog objektiva koji je konstruiran propušta jako puno svjetlosti i nema oštre rubove. Tako da omogućava slikanje svjetlošću da kombinirate više projekcija zajedno u kakvom god vam se sviđa motivu i stilu. Od 2003. godine, kada su se počeli aktivno baviti svjetlosnom umjetnošću, scenografijom i kreativnom rasvjetom, održali su više od 100 javnih izložbi. Ima tih kojekakvih doživljaja koji su vezani u same prostore, radi se uvijek po noći, ne? A kak smo radili Kulu Nehajsku, nije bilo moguće raditi probe da vas niko ne vidi, odnosno vidi vas cijeli grad. Znači, za same probe nam je došla 3 puta policija, jer su ljudi zvali šta se dešava na Kuli, jer su se spustili vanzemaljci. Osvjetljavali su i tehnopartije, glazbene festivale, crkve, a našli su se i u Zagrebu na vrlo posjećenom festivalu svjetla, gdje su se predstavili s postavom na zgradi Hrvatskog instituta za povijest. Ideja je bila da ta slika sa fasada instituta u čovjeku izazove jedno smirenje, jednu opuštenost, kao što kažemo da je to ono što zaista nedostaje u današnjoj hektičnoj svakodnevici. I mislim da je dobro uspjelo po reakcijama, jer smo prisutni bili cijelo vrijeme prikazivanja postava. Ljudima je bilo lijepo. Kad bi neko došao i rekao ovo je lijepo, onda znači da redu je postav zove ljepota postojanja. Svjetlo su nosili i na Himalaju i u Indiju, a kroz iskustvo su vidjeli da ljudi jako pozitivno reagiraju i da im svjetlost mijenja raspoloženje. Postaju opušteniji, veseliji i to smo vidjeli i imamo knjige dojmova zaista sa strašno puno zapisa gdje ljudi veli joj baš sam se dobro osjećao ili čak smo imali zapis ostavila sam na vašoj izložbi jako važne suze.
u svom radu ne koriste LED rasvjetu i to s vrlo jasnom namjerom. Znači mora biti topla žarulja, prvenstveno radimo halogene žarulje jer ona ima kompletan spektar. Ali šta time dobijete? Time dobijete da zapravo kad projicirate u prostor, kad projicirate preko ljudi, kroz ljude, da zapravo projicirate cjelokupni spektar pravih frekvencija. Zrake svjetlosti koje neprestano prolaze kroz naše tijelo ostavljaju specifičan dojam ovisno o frekvenciji. Osim što su osvjetljavali sobu i tako joj davali iscjeljiteljska svojstva, proveli su i vođeni eksperiment sa 6 gospođa iz staračkog doma u poodmaklom stadiju demencije. Jedna je gospođa na samom početku zaista bila potpuno izolirana. Ona samo sjedila i nikakve reakcije. Nakon 2 mjeseca dođemo mi u njenu sobu i pitamo da se vi sjećate kako smo mi pjevali i to. Vidio ona, kako ne, mi sad svaki dan pjevamo u našoj sobi. A Zorislav je izumitelj i još jednog instrumenta. Svjetlovir se svira kao muzički instrument, no on ne proizvodi zvuk. On stvara sliku sa svojih 49 individualnih projekcijskih uređaja koji predstavljaju 4 oktave i ton C. Svi zajedno slušaju MIDI signal i onda ovisno o tome koji ton čovjek odsvira, taj individualni projektor se pali onom snagom koliko je čovjek jako udario taj ton i gasi se onom brzinom koliko je čovjek brzo otpustio tipku. Tonovi se razlikuju po bojama, a oktave po motivima. Svirati se može tako da se ton vidi i čuje ili da se samo vidi. Mikroprocesorska kontrola i pažljivo izveden program puštanja svjetla omogućuju takvo izvođenje. I onda kada svirate glazbu, primjerice, zapravo se može vidjeti kako je kompozitor glazbu napisao. Supružnici Šojat imaju velike planove za budućnost ukoliko im financijske prilike to dopuste. Ideja kojoj se mi nadamo je park obojan svjetlošću koji bi sigurno postao utočište vedrog duha. Određeni tip svjetlosti može sprječavati zločin. Naime, u nekim područjima Škotske i Japana postavljena je plava ulična rasvjeta, a nekoliko mjeseci nakon toga zabilježeno je manje zločina i pokušaja samoubojstva na ulicama s plavom rasvjetom. Mogući razlozi su neobičajnost plave rasvjete koja ljude potiče na pažnju, asocijacija plave boje s policijom i jednostavno veći doživljaj ugode plave boje. Iako stanovnike Berlina već gotovo 29 godina ne dijeli zid, ipak je moguće po nečemu razlikovati zapadni i istočni dio tog grada. Riječ je o razlici u vrsti žarulja, a razlika se može vidjeti iz zraka. U istočnom dijelu Berlina koriste se žarulje koje emitiraju žučkastu svjetlost, dok je zapadni dio grada bijeli. U američkom gradu Livermoreu još od 1901. godine s malim prekidima u radu gori ista žarulja. Postavljene u zgradi vatrogasaca, a izravni prijenos koji prikazuje 117 godišnju upaljenu žarulju može se pratiti putem internetske stranice. E, Anđele, je li voljelo kad si pala s neba? Šta ti je to? Dobro, ima, treba mi ovo, daj, sam igre. Okay. Zašto si tako namrgođena, da smiješi se malo? Znači, ovo je katastrofa. Dobro, čekaj, imam šef. E, mala, je li ti stari lopo? Ne, nije ni stari lopov i užasni su ti ovi komentari, znači prelaze granicu dobrog ukusa i kakvog ukusa. Čak bih mogli nazvati nekakvim uličnim uznemiravanjem, ja sam sad pravo muzejski uznemirana. Dobro, Ema, znaš da ja to ne bi zapravo, to mi sam treba ovak da se svidim nekoj curi. E pa zaboravi, sad si to ponovio više nikad. Drage naše gledateljice, pogledajte prilog o snažnim curama koje stoji iza inicijative Holabek Hrvatska, ako vam je dosta slušanje ovakvih komentara. A i vi, dragi gledatelji, pogledajte identični prilog da ne bi bili ovakve seljačine. To je to, bravo, naučio si nešto. Trubljanju iz auta i ševikanju, to je neprimjerno ljudskom biću zato što ako je pozna, onda se treba lijepo javiti. Ako je dan, dobar dan, dobra večer, pa sjest popiti kavu. Pa ako imaju jedan prema drugom sentiment, neki osjećaj, naći zajednički jezik. Ali kao što je trubanje i sviranje, to je tako ružno. Jedno ljudsko biće, žensko, još ako je inteligentna, ona bježi. A bježe i članice inicijative Holabek Hrvatska,
koje se svojim aktivizmom bore protiv uličnog uznemiravanja prema ženama i pripadnicima LGBTQ skupina. Inicijativa je dio globalnog pokreta za zaustavljanje rodno uvjetovanog uličnog uznemiravanja. Svojim radom želi poručiti samo jedno. Za seksizam i nasilje nema opravdanja. Ulično uznemiravanje se u Hrvatskoj uzima da kao kompliment, kao nekakav normalno ophođenje između muškaraca i žena. Muškarci se uzimaju za pravo da komentiraju ženin izgled i misle da je to jednostavno normalno, da to njih ili ne vrijeđa ili da bi im to trebao biti kompliment. Holabek se trudi svojim aktivnostima i sakupljanjem iskustava žrtava upozoriti da se ne radi o komplimentu, nego se radi o izrazito negativnim iskustvima koje mogu imati jako loše posljedice za ženu. Mogu se osjećati ljuto, mogu osjećati krivnju, sram, može čak i doći do nekog i napada. Ove godine inicijativa se pridružila globalnom obilježavanju tjedna protiv uličnog uznemiravanja. U sklopu tjedna organizirali su niz aktivnosti kojima žele ohrabriti žene i pridonijeti ozbiljnijem shvaćanju problema uličnog uznemiravanja. Mi reći da je ne uvijek ne, da se to treba poštivati, da kako god netko bio obučen, da se nema pravo vrijeđat ga, dozivat ga, trubiti i slično. Natpisi poput "Koja treba", "Di si mala", "Hoćeš da te poližem", prošetali su crvenim tepihom na Cvjetnom trgu. Flash mob modnom revijom članice inicijative pokazale su s kojim se komentarima najčešće susreću. Danas si mi se lijepo obukla, to je jedan lijepi kompliment. A dok vidi ove pip, sigurno nije kompliment, niti je neko zviždukanje na ulici kao za psom, ne spada pod neki kompliment. Trebaju ukloniti stereotipne uloge žene, muškarca i žene, to je u najmlađoj dobi od vrtića, te da se treba naučiti nekoj nenasilnoj komunikaciji, ajmo reći, jer mislim da uznemiravanje i je vrsta nasilja. Ako ja šetam ulicom i ako meni sada netko, neka lula dobaci da sam ja sad bomba ili ne znam što, ja to ne prihvaćam. I stvar je na nama, hoćemo li mi to prihvatiti i hoćemo li reagirati na takvo što, jer ako mi ne reagiramo, to će se ponoviti i to će se ponavljati svaki dan. Inicijativa pruža podršku svim ženama i ohrabruje ih da govore i dijele svoje iskustva, kako bi pomogle sebi, ali i ostalim žrtvama. Ističu kako treba mijenjati društvene norme kako bi se žene napokon prestalo gledati kao na seksualni objekt. Nadaju se budućnosti u kojoj tolerancija prema rodno uvjetovanom nasilju neće postojati. Morate sami moći procijeniti da li je bolje jednostavno otići što prije iz te situacije, da nešto ne eskalira, ili se suprotstaviti. A ako se suprotstavite, onda je nekakva naša glavna poruka: ostanite mirni, recite šta vas smeta, imenujte to ponašanje, međutim nemojte ulaziti u diskusiju, jer čim vi ulazite u neke rasprave, u neke svađe, vi moć dajete uznemiravatelju. Kada se obratiš osobi koja ti se obraća poput psu, onda se naravno strese jer ne očekuje da će pas odgovoriti. Faktiv je feministički kolektiv koji je nastao početkom 2016. Ove godine smo imale treći po redu noćni marš i zadnje dvije godine taj marš okuplja između 5 i 7 tisuća prosvjednika i prosvjednica u Povorci za prava žena. To je ujedno i naša najveća akcija, naš najveći prosvjed. Važno je što smo naglasili na ovogodišnjem noćnom maršu je sekularno društvo temeljeno na feminističkim principima. Vrlo bitna odrednica ovog kolektiva je to da je on neformalni kolektiv koji je dio šire antikapitalističke borbe. Dakle, naša pozicija je takva da se zapravo zalažemo za kako za prava žena, tako i za pravednije i solidarno društvo bez kojeg ta prava ne mogu biti ostvarena. Žene su u današnjem društvu potplaćene, obavljaju dakle isti rad kao i muškarci za manje novaca, obavljaju također i neplaćeni kućanski rad. Mislimo da je veliki odaziv na noćne marševe za prava žena u stvari pokazatelj koliko je jaka trenutno konzervativna kontrarevolucija i koliki je jak napad na prava žena, radnička prava i općenito socijalna prava manjinskih skupina i slično.
Jedan od zahtjeva ovogodišnjeg noćnog marša, prvi i glavni zahtjev, bila je hitna ratifikacija Istanbulske konvencije. Smatramo da je to važno iz razloga što barem u nekoj mjeri sprječava nasilje nad ženama, a ta konvencija razlikuje se od ostalih konvencija jer je pravno obvezujuća u smislu da država snosi financijsku odgovornost ako ne izvršava ono što je konvencijom propisano. Dakle, plaćaju se veliki penali i kazne. Faktiv se zalaže i za pravednije društvo u smislu zahtjeva za socijalnim pravima, radničkim pravima, pravom za besplatan, javno dostupan pobačaj. Ljute smo, spremne smo pružiti otpor i zahtijevamo promjenu. To su poruke ovogodišnjeg noćnog marša, ali i poruke Faktiva. Pridružite nam se u tom otporu i zahtijevanju promjene jer sad je stvarno vrijeme za to. Ema, što radiš sad? Ej, ma gledam slike s Istrakona dok čekamo. S Istrakona? Ajde, napokon da ti pratiš nešto kvalitetno iz Istrakona. Ha, duhoviti smo. Da. Čekaj, otkud je znaš za Istrakon? Kak ja ne bi znao za Istrakon? Gle, gdje sam te doveo među kostime, pa ja živim duh Istrakona svaki dan, naravno. Aha, onda kao znaš za cosplay Korinu koja osvojila nagrade za najbolji performans i ove i prošle godine. Korina, pa njen poster imam doma, nju se zove Psychopat, ne Korina, niko nije nazvao Korina dvije godine, naravno da znam ko je ona. Vau! Wow. Čekaj, stvarno, Istrakon, otkud ti? Gle, Ema, znam i za Istrakon i znam što si radila prošlog ljeta. Ja sam Psychopat i ovo je moja radiona. Korina Cvijanović, maturantica iz Velike Gorice. Ima 18 godina, a zadnje 3 godine posvetila se cosplayu, kostimiranju likova iz crtića, računalnih igara i filmova. Ja sam to ime ukrala od čovjeka koji je ukrao moju virtualnu životinju. I pa sam se ja tako osvetila. Osim toga, jako volim likove koji su tako ludi i psihopati, ajmo tako reći, u tim crtićima, igricama, filmovima i tako dalje. Zadnji kostimi na kojima je radila, Zaya i Rakan iz League of Legendsa, donijeli su njoj i njenom partneru nagradu za najbolji performans na ovogodišnjem Istrakonu. Ja sam sjećao, onako, to mi je bilo novo i nisam očekivao tu nagradu, ali na neki način ima smisla zato jer sam radio sa ženom koja je to već prošla puno puta. Ovo je Korinina 6. cosplay nagrada, a prvu je dobila prije točno godinu dana također na Istrakonu. Moja ptičica uvijek meni draga i meni stoji ta ptica lijepo pored glave dok spavam da me brani, kao što Velor brani Queen. Ovo je oklop od Queen, rađen od Warble, što je nekakva, ajmo reći, vrsta plastike koja se koristi u vjerojatno nekakve građevinske svrhe, ali mi to koristimo kao za učvrstiti bilo kakve armore ili bilo kakve propove. Nakon Istrakona nagrade su se samo nastavile. Talija na Sferakonu, Shiro na Pandakonu i Vladimir na Liburnikonu pokupili su nagrade, a Vjetar u leđa kojeg je dobila od Queen i Valor pogurali su ju u smjeru performansa. Ima ona iskustva s time dosta, s obzirom da je završila muzičku školu, suvremeni ples, show dance, znači pozornica je normalno okruženje. U svom hobiju je imala i malu pomoć. Uz oca je učila koristiti razne alate i materijale, te su zajedničkim snagama ostvarili mnogo projekata. Moj prvi kostim od svega ovoga, jedino što sam ja radila su ove točkice po tregerima, jer nisam mogla naći tregere s točkicama za kupiti. Na svakoj greški uči i svaku kritiku prihvaća, što uostalom i nije neobično za ljude koji se bave ovim hobijem. Cosplayeri kaže da su mazohisti s razlogom. Jer to stvarno toliko truda treba i često se desi da u zadnji tren sve se treba uzdihnuti iz ničega i onda se baš ne spava, baš se i ne jede, ni ne izlazi iz sobe. S nagradama ili bez, Korina nastavlja cosplayati, a i njena obitelj i prijatelji u tome nastavljaju podržavati. Nauči se nešto raditi, proizvoditi vlastitim rukama, razmišljaš o nečemu, imaš neke ideje što bi htio i kako.
I nije to jednostavno zapravo imati nekakvu, neki projekt koji zapravo završiš od početka do kraja. Moram priznati da sam zapravo bila jako ponosna na svog kolegu, zato što inače nije nekakav preveliki performer i ne bavi se time i ne voli kamere, ne voli scene, ima problema s tremom i baš sam bila ponosna upravo na njega, ne toliko na sebe. Ali zapravo bila sam ponosna na način na koji sam prenijela svoje znanje njemu. Otac modernog cosplaya je Forrest Ackerman. Ovaj se urednik časopisa i vrstan poznavatelj znanstvene fantastike još 30. godina prošlog stoljeća oblačio kostime kad bi posjećivao susrete zaljubljenika u znanstvenu fantastiku. Njegovi kostimi su kroz godine potaknuli i druge da se maskiraju, pa su se ubrzo počele dijeliti i nagrade za najbolje kostime. Međutim, u to vrijeme takvo maskiranje još se nije zvalo cosplay. To ime je skovao japanski novinar Nobuyuki Takahashi 1984. godine. Riječ cosplay nastala je kombinacijom engleskih riječi za kostim i igru. Na modernim susretima zaljubljenika u cosplay, kostimi se ocjenjuju. Kako bi se natjecatelji rangirali, postoje četiri kategorije ocjenjivanja. Vjernost kostima, kvaliteta izrade, prezentacija i ukupni dojam kod publike. Posebno se cijene kvaliteta izrade i materijala kostima, te ponašanje na pozornici i komunikacija s publikom. Joki bi morao biti visok barem 2 metra. Joj, moram malo poraditi na figuri. Joj, čuo sam da zlato dodaje jedno 5-6 kila, pa malo stesat ove kvadricepse. Ne, to su... I onda imam nešto baš za tebe. Naši kolega s Akademije dramskih umjetnosti napravili su prilog o Srećku Mariniću, višestrukom prvaku Hrvatske u bench pressu. E, pa onda bi on bio zapravo super primjer kak bi ja trebao izgledati ako želim da moj kip dobro izgleda. Da, super, ali nije ti to baš tako lako. Znaš, Srećko se već godinama bori sa sportskim ozljedama, a naše kolege s Akademije su ga pratili na posljednjem prvenstvu Hrvatske. A čekaj, znači nije jednostavno izgledati tako dobro? Ma nema, to ti samo čini, to ti je ful lako. Kaj onda, stolni nogu, da? Ali onda ćeš ojačati samo zglob. Da, onda nek ne pravi kip mogu zglob. Barem nešto. Ja smatram da će sutra biti odlično natjecanje, da preko 135 kg ide moje. A i smatram da će Srele dići 185 ili više. Ove godine sam imao 195, 190 kila. U 6. mjesecu sam bio najspremniji, propustio sam to natjecanje zbog povrede. Isto tu povredu, možda čak i goru imam sada. I meni je sutra veliki, znači, izazov uopće nastupiti, tako da ne mogu davati nikakve prognoze. Da dignem bilo šta, mislim, mene na 120 kg zagrijavanje boli, znači vidit ću, evo, ne mogu ništa, ja mislim da ću dići iza 180, vidit ću, evo, vidit ćemo sutra. Prvenstvo Hrvatske u bench pressu održalo se u Virovitici u prosincu 2017. Srele je došao kao trener i natjecatelj. Iako nije potpuno spreman, on je višestruki prvak države i ne želi se tek tako odreći te titule. U sportskom krugu poznat je kao čovjek koji ne odustaje i nastoji prenijeti to na mlade sportaše. Ajde sad! Guraj! Izvuci! Pa, niko normalan ne bi nastavio nakon povrede ove koje imam i uopće došao na natjecanje. Ova prva kilaža me ubila. Znači, u bolovima sam, ali ne znam da li uopće da dižem 180, ne, boli mi sve. Odustao sam u 6. mjesecu Đurđevac.
isto zbog te povrede ovo izdržano prvenstvo, htio sam da stupi, prijavio se 175, digao sam sa, ne znam, znači popio sam 3 ketonala forte, vidjet ćemo sad. Sad sam popio četvrti dodatni, namazao sam se kremama, evo. Ne vjerujem da ću dići, mislim, prilikom spuštenja boli mi tetiva i to, probat ću, ne znam. Svi mi se sugeriraju da ne dižem, probat ću. Zlatnu medalju Srele je zaradio i djelomično puknuće prsnog mišića. Profesorica Barić jedna je od većih stručnjakinja na polju sportske psihologije. Stalni je član stručnog stožera vaterpolske reprezentacije i pomaže u psihičkoj pripremi mnogih drugih vrhunskih sportaša. Svaki sportaš u principu vrhunski sportaš, ono što ga pokreće je motiv postignuća. Znači to vam je potreba da se dostigne ili premaši neki standard kvalitete. Taj standard kvalitete može biti unutrašnji, znači moj neki moj prošli rezultat, ili neki vanjski standard kvalitete, nečiji rezultat, neka norma, neki rekord ili slično. I to je ono što u stvari pokreće većinu sportaša. Zašto to ljudi rade? Rade iz različitih razloga. Rade jer pokušavaju napraviti rezultat, rade jer pokušavaju nešto sebi dokazati, rade jer imaju potrebu za očuvanjem vlastitog samopoštovanja, zato što imaju malo narcističke potrebe. Možda ako je to neka kronična ozljeda koja se ponavlja, možda jednostavno treba naći tu svu strast, jer gospodin ima očigledno ono neupitno veliku strast i ljubav prema tom sportu. Treba možda usmjeriti eto onda u druge ljude, u njihov sportski razvoj, ti možda eto tu naći sebe da zadovolji tu neku svoju potrebu za postignuće. Doktor Nemrava kroz zadnjih par godina sanirao je brojne Sreline sportske ozljede. Oni Srele su dugogodišnji prijatelji, a ponekad i treniraju zajedno. S obzirom da on dosta forsira i velim teško je s njim. Kad mu se kaže da malo ide lakše, on uvijek to baš ne podržava. Tako da je u principu neminovno da takva tetiva jednog dana pukne. Srećko je Srećko, Srele, i mislim da njemu je najbitniji rezultat i odmor mu nije opcija. Odmarao sam prvi put ovih 7 godina, 19 dana u komadu. Odradio sam 25 terapija. Nisam se oporavio, sljelo se, ti ne možeš, znači burzitis, tendinitis, od 4 tetive, 3 su djelomično opturirane, hrskavice, uopće nemam u lijevom i desnom ramenu, degenerativni problem tetiva i tako dalje, znači ne možeš jednostavno to oporaviti. Operirao sam 3 puta koljeno, imam spondilozu i skoliozu kičme, imao sam 11 lomova, na, ništa strašno, to su sve sportske povrede, znači ništa strašno. Imam tu jedan mali trbušni bruh koji sad, znam ga, uvuću unutra, znam izletit, van, ništa strašno. Znači to je to. Samo ta ramena su najveći problem, su ta ramena. Mislim da prestanem dizat te velike težine, da se bavim rekreativno i da definitivno i da nema potrebe forsirati. Međutim, evo, ja sam odlučio, dok god te tetive ne puknu, kad puknu, ja ću ih operirati, ja ću se nastaviti dalje baviti tim sportom, zato što volim dizat, volim te težine, volim taj osjećaj, volim to osjetiti i tako dalje. Znači, ne zadovoljava mi da uzmem tegić od 2 kile i pumpam biceps, da izađem van, da se pušem ko kloša, ono, volim trenirati. Volim biti jak, volim se ubiti na treningu, znači odradim puno serija, volim biti strpljen, to mi zadovoljava, to mi je super. Prilog po prilog i došli smo do kraja našeg druženja u lijepom ambijentu Muzeja za umjetnost i obrt. Hvala muzeju što nas je danas ugostio, nadam se da ste se zabavili s nama i da ste nešto novo naučili. Do iduće emisije pratite nas na društvenim mrežama i na našem službenom Vimeo kanalu. Ostanite veseli, nasmijani i bok! Bok!